Hvala lijepo poštovani potpredsjedniče Sabora, kolegice i kolege. Evo, dakle, iako su pred Hrvatskom, to je poznato, vrlo ozbiljne obveze u gospodarenju otpadom, a vremena je doista sve manje, dinamika na državnoj razini, a onda i na gradskim razinama poražavajuće loša. Zadnji javni poziv za financiranje u sustave recikliranja bio je dok sam još ja bio ministar, dakle prije godinu dana. U međuvremenu je samo bio poziv za edukaciju u gospodarenju otpadom. Gdje su sortirnice i kompostane? Dok sam bio ministar bio je plan objaviti javni poziv do ljeta 2017. Gdje su sustavi odvojenog prikupljanja, centri za ponovnu uporabu? Bez tih sadržaja, naučimo već jedanput, nije moguće ispuniti cilj od 50% recikliranja nikada, a kamoli do 2020. Gdje je hitna oprema za vaganje otpada kako bi se moglo prvo znati tko i gdje i koliko uopće odlaže, a potom početi penaliziranje odlaganja? Jeste li zaboravili što vam je rekla gospođa Drake prije 2 tjedna iz Europske komisije? Nije li rekla da treba ubrzati ulaganje u recikliranje, u izgradnju sustava koji poštuje hijerarhiju, a ne kao do sada dominantnu obradu otpada u velikim centrima? Ugledajte se na Krk i Prelog, rekla je. Zato je činjenica da još uvijek nema javnih poziva za ove sadržaje naprosto šokantna. Država time preuzima vrlo veliku odgovornost za neispunjenje ciljeva, a novci su na raspolaganju, a ne trošimo ga. Što rade gradovi? Donose planovi koji se više ugledaju na promašenu strategiju iz 2005. nego na plan iz 2017. U Splitu tako uopće nemaju definiranu lokaciju za sortirnicu i kompostanu. Jedino poznaju za lokaciju Lećevice i Karepovca. Očito je da odgovorni u gradu računaju da će centar u Lećevici jednog dana riješiti sve probleme otpada, pa će umjesto u Karepovac voziti 45 km dalje do Lećevice. To da tamo ne može i nema recikliranja, ne može biti, te da su kazne sasvim sigurno za očekivati i očito ih nije briga. U Zagrebu je možda mrvicu bolje, među svakojakim pogonima čak i planirana je sortirnica, no ne kao prioritetna cjelina. Nejasno, nesustavno, netransparentno. U Resniku, u mega centru za gospodarenje otpadom nabrojano je svega i svačega, međutim i dalje se koketira sa termičkom obradom otpada. Iako bi do 2020. trebalo prikupiti 50% reciklabilnog materijala, što automatski znači da neće biti materijala za spaljivanje. I iako se zna da se u Europskoj komisiji razmišlja da se od 2030. zabrani spaljivanje reciklabilnog otpada. Po gradu svaki dan svjedočimo o zelenim otocima pretrpanim plastikom i papirom. Građani uporno odvajaju i odlažu, a sustav je i dalje zanemaran i nefunkcionalan. Zašto se hitno ne uspostavlja sustav odvojenog prikupljanja koji ima glavu i rep, te u sortirnice i kompostane, posude ili vreće, pravedan sustav naplate, odnosno individualizaciju odgovornosti? Time građani postaju suradnici. Najavljuje se poskupljenje, a vrijedne sirovine su ostavljene na kiši na cesti. I u Brezovici se planiraju čudni sadržaji, opet nesustavno, netransparentno, bez valjane komunikacije sa građanima. Mega kompostana bez bilance, opisa, bez jasne lokacije, a navodi se i moguća termička obrada. U Podsusedu pak masovna reciklaža građevinskog otpada u neposrednoj blizini kuća. Projekt sanacije klizišta koji se ne može niti vidjeti, sanacija koja bi trajala u nedogled. Opet ista netransparentnost. Građani prosvjeduju na sve 3 lokacije s punim pravom jer doista nemaju povjerenja. Zašto su građani iz Splita i Zagreba, a nisu to jedini gradovi, taoci stalno istih neodgovornih i nesposobnih politika kojom se ova važna djelatnost uporno vodi na štetu svih, a jedino možda na korist pojedinaca? Kad ćemo konačno dočekati cjeloviti i dosljedan ekološki zasnovan pristup gospodarenju otpadom, jedini koji je u mogućnosti stvoriti sirovinu za kružno gospodarstvo kao važan dio održivog razvoja našeg društva, jedini koji je sposoban očuvanom vrijednošću sirovina na štetu pokriti dio, ako ne i premašiti troškove odvojenog prikupljanja. I tako ne samo izbjeći poskupljenja, nego stvoriti potencijal za cijelu novu gospodarsku granu, kružnog gospodarstva. Hvala lijepo.